Opremanje doma kada odaberemo prave partnere može biti pravi užitak. Vodimo vas zato u salon namještaja Mima, iza kojeg stoji tradicija duga 27 godina. Širok asortiman zadovoljit će potrebe opremanja svakog doma, apartmana ili poslovnog prostora, a ono po čemu se Mima izdvaja svakako su kuhinje rađene po mjeri, te ugradbeni ormari, oboje iz vlastite proizvodnje. Predan rad rezultirao je razvojem 8 kolekcija kuhinja na mjeru unutar kojih se mogu birati razni dekori i boje, a mogućnosti su neograničene. Ove su kuhinje u potpunosti hrvatski proizvod i odlikuje ih vrhunska kvaliteta izrade uz potpunu uslugu, od uzimanja mjera, projektiranja i 3D vizualizacije idejnog rješenja do izrade i montaže. U Mimi je nemoguće ne primijetiti i udobne garniture, bez kojih ne možemo zamisliti dom. Moguće je birati između različitih dimenzija, boja, materijala i najvažnije širokog raspona cijena, što Mimu čini pristupačnom široj publici. Veliki je izbor regala, što klasičnog, što modernog dizajna, a pronaći ćete u Mimi i odlične blagavonske setove, ili ako tražite samo stolice, veliki izbor raznih modela. Za lakši san tu su spavaće sobe i dječje sobice koje će zadovoljiti potrebe svakog mališana. A kako je stiglo blagdansko vrijeme, u Mimi su svojim kupcima pripremili veliki izbor božićnih dekoracija, koje najvećim dijelom čine božićne kuglice, šalice, slike, lampice, razni ukrasi za bor, vjenčići, svječnjaci, čak i prikladne božićne vrećice za poklone. Bez obzira na to u kojoj boji vaš Božić, sigurni smo da ćete pronaći svoju boju u novoj kolekciji božićnih kuglica, koje dolaze u različitim nijansama za sve ukuse. Višebojne kolekcije lako se nadopunjuju, a da bi božićni ugođaj bio potpun, u ponudi su i simpatične male životinjice. Jeleni, sobovi, paunovi, sove, ptičice, koje će zauzeti svoje mjesto pod borom. Blagdani su vrijeme kada najviše pažnje polažemo na uređivanje doma, a Mima ovog Božića ima sve za stvaranje tople blagdanske atmosfere.